I vrijeme je za malo glazbe u emisiji Dobro jutro Hrvatska i to one koja dolazi iz Bogovićeve. Marina, dobro ti jutro. Zlata Davore, dragi gledatelji, dobro vam jutro. E sad, svi ljubitelji onih pravih festivalskih skladbi u sljedećim minutama doći će na svoje. Jer nam je u goste došao estradni umjetnik Siniša Žunec i to u pratnji klavijaturističkoj dugogodišnjeg partnera, sada se ne bi krivo shvatilo, drage Trupeljaka. Dobro jutro, momci. Dobro jutro, Hrvatska. Siniša, dugo ste u glazbenoj sceni, posljednjih 10 godina i kao kant autor, ali zapravo svoj uspjeh i slavu doživjeli ste u Sloveniji, a ne u Hrvatskoj. Kako to? Zato jer je ta glazba još uvijek cijenjena više, eto, van naših granica. Zapravo pjesma Moja Anđela je pokrenula tu priču. Nemojte me sad zezati, sad ste tu u središtu Zagreba na Hrvatskoj radioteleviziji. Pa eto, vidjet ćemo po nekim reakcijama, po pozivima na nastupe, za sad je još uvijek tako držio u priču što se tiče Slovenije. Iza vas je jedan nosač zvuka na kojem imate 8 svojih pjesama. 8 svojih kantatorskih pjesama i jedna je obrada i jedna je još indirektno suradnja bila sa Đorđem Novkovićem i Branimirom Mihaljevićem. Pjesma Nisam, nisam. I CD se zove Moje anđele, ta pjesma Moje anđele otvorila mi je ta vrata prema Sloveniji, pa eto i sada neke druge zemlje koje idemo na turneju. Moj suradnik, Drago, i ja, to je Australija, sredinom 12. mjeseca, sredinom decembra do sredine januara. Eto. Posljednjih mjeseci uspjeh ste doživjeli i sa pjesmom koju ste izveli u suradnji s Klapom Aktual. To je jedan poziv bio što nakon te pjesme Moje anđele, što me jako razveselio. Nisam znao da je to toliko veliki i moćan medij u Sloveniji, Aktual se zove, ali oni su mene pozvali da ja napravim jednu drugačiju glazbu. To je bila klapska varijanta i zvala se, rekli su da to nazovimo Klapa Aktual, što smo nazvali, znači Klapa Aktual, i medij se zove Aktual. Tu je odmah napisao pjesmu jednu za nas gospodin Miroslav Škoro, Ti si mi sve, pjesma koja je stvarno napravila tamo isto jako dobar, veliki posao u Sloveniji. Ali mi ćemo vas danas poslušati s pjesmom Moje anđele. Prije nego vas pustim svirati i pjevati, zbog čeg ste nam zapravo i došli, moje pitanje je kako to da ste se odlučili baš za festivalske pjesme koje pomalo kao da izumiru sa hrvatske glazbene scene? Zašto taj žanr? Zato jer još uvijek ima jako puno ljudi koji vole tu glazbu, samo ako je ona kvalitetna. Znači, ako smo miješali lošu glazbu sa ovom zabavnom glazbom koju tira, onda naravno da ona izumire. Ako je kvalitetna, imamo izvođača koji su nosioci još uvijek ove glazbe i oni to jako dobro rade, imaju pune koncerte, šatore, dvorane i tako dalje. Znamo koji su, jel? Znamo koji su, a sad ćemo vidjeti jeste li i vi ti, a zapravo ne sumnjam, inače ne biste bili ovdje. Dragi gledatelji, Siniša Žunec, Drago Trupeljak i Moj anđele. Najdraža. Te
što ljubav zamiriše, a tebe mi nema više, jesi sada moj anđele. Tek što ljubav zamiriše, a tebe mi nema više, jesi sada moj anđele. Ovo je bilo tako lijepo, vidim terasu nekog hotela na moru, vidim zagrljene parove, vidim puno ljubavi nakon ove pjesme. I opet se vraćamo na onu toplinu u zraku, jel? Mora biti barem 26.